Svake godine lijepo. Fino je da se to događa i u malo i u manjim sredinama, ne samo u velikim. Svoja vrata na noći muzeja otvorila je i spomen galerija Ivana Meštrovića u Vrpolju. Ovogodišnja tema noći muzeja spojila je naizgled nespojivo. Muzeje s inovacijama i digitalnom budućnošću. Zato je bilo idealno posjetiti dom velikog hrvatskog kipara. Naša djeca su budućnost. Nadam se nikako ne digitalna i zbog toga imamo izložbu likovnih radova, dječjih likovnih radova. Prigodno cijeli program tako je bio vezan uz likovnost. Na temu anđela. Naime, anđeli, evo ispred jednoga stojimo, Meštrovićeva, anđeli kao tema pojavljuju se u svim razdobljima Meštrovićeva umjetničkog stvaralaštva i naprosto oko dijela Ivana Meštrovića smo željeli povezati i djecu koja stasaju ovdje u mjestu njegova rođenja i pohađaju školu koja nosi ime velikog hrvatskog kipara. Nastali su prekrasni radovi, neki prema uzoru na Meštrovićeva djela, a neki su tipično viđenje, dječje viđenje anđela. A osim izložbenog dijela, tu je bio i onaj glazbeni. Sada već tradicionalno za dobru atmosferu. Pobrinuli su se oni najmlađi. Imali smo Anton tu na šokački način i bečarce. Kako ti se svidjelo? Pa malo me se boli glas kako sam preglasno pjevala. Voliš pjevati? Pa da. Ovdje je baš fora i sviđa mi se noć matematike. I ovo mi je tek prvi put i htjela bi da svi dođu. Što si htjela reći o anđelima? Da su predivni. Mi smo sad nastupali, volim pjevati. Volim se družiti? Volim. Evo kako se družite, kako provodite vrijeme zajedno? Pa nekad malo učimo, nekad se malo igramo, kako kad. Volim pjevati, nastavit ću dalje sa fudom. Zašto voliš pjevati? Zato što idemo svuda po nastupima i družim se na probama sa prijateljima. Čast nam je što možemo nastupati svake godine na noći muzeja, pa tako i ove. Naravno da to je velika čast prvo za našu djecu koja su tako oduševljena i uvijek redovno i revno i veselo nastupaju. Na noći muzeja u Vrpolju nastupila je i ženska klapa Crtisa iz Đakova. Pijemo a kapela, znači bez pratnje, s tim da ćemo za ovo veće ipak nekakve dvije skladbe imati u pratnju. Znači slavonske, dalmatinske i nešto zabavno. Programa. A ujedno je ovo prvi puta u Hrvatskoj da se obilježava i dan crvenih haljina, pa smo eto i za tu prigodu se potrudile. Manifestacija Noć muzeja s godinama je u potpunosti poprimila karakteristike nezaobilaznog kulturnog događanja, a sve s ciljem kako bi se potaknulo daljnje prepoznavanje muzeja kao dinamičnih i zanimljivih institucija.